adventskih, klasičnih dekoracija koje će biti zaista jako, jako velike, preko 2 metra, 2,5 metra visine i po cijelom tom trgu koji će tako biti uređen. Dakle, sve one krošnje oko tog lijepog trga koji praktički zatvara jednu kao zatvorenu cjelinu, dakle imamo i fasade koje su dovoljno udaljene, ali krošnje drveća koje stvaraju jedan svoj vrstni gradski interijer sa tim lampicama, sa tim svjetlom i sa tim velikim skulpturama posebno osvjetljenim. Nekako mislimo da će to biti krasno mjesto za malo odmorit se, opustit, uhvatit onaj duh, sjest na klupicu, pustit djecu i nas na kraju dana da trčimo među tim velikim skulpturama, da se slikamo s njima. Nadam se, ne penjemo po njima, ali opet, ako će se neko popis, popišće se. Tako da magiju tog jednog dijela godine donesemo tu bez onih svih popratnih sadržaja koji će nas čekati u ostatku grada, u kojem ćemo uvijek, naravno, ima sasvim dovoljno vremena uživati i konzumirati. Druga lokacija. Druga lokacija je nešto potpuno suprotno od toga, ali dalje u istom duhu. Dakle, to je duh za možda naše malo starije sugrađane, jer nekako cijeli advent je prilagođen više malo srednjoj generaciji, mlađim ljudima i tako dalje. Dok ovdje ćemo imati i za starije sugrađane, u kojoj ću se ja naravno pribrojati, nadam se i na gradonačelnik. To se nećemo pokazati. Gdje ćemo na balu, na Mažuranu, doslovno imati prostor za jedan urbani bal. To je također jedan trg za koji pretpostavljam da većina nas možda i ne zna šta se skriva u sebi. Istražujući tu lokaciju smo otkrili zanimljivu činjenicu da je tamo 20. godina, tako smo praktički na nekoj 100-godišnjici obilježavanja tog mjesta, postojala vrlo popularna destinacija restauracija Polo, koja je bila na otvorenom, na danju, noću, ljetu, zimi, imala je balove, imala je zabave i tamo zapravo na originalnom platovu te restauracije, koji šuje postoji na toj lokaciji, malo skriven iza zgrada i iza zapravo onog glavnog dijela Žurnjačkog trga ćemo rekreirati taj jedan prostor za bal, imat ćemo muziku uživo, imat ćemo DJ, imat ćemo i mali finski festival u sklopu toga, imat ćemo i goste iznenađenja i jedan veliki luster i te lampice na okolnom drveću koji će nam stvoriti jednu vrlo elegantnu sredinu za plesanje, za uživanje, za nekako, otpuštanje svega ono što smo doživjeli prije i što nas čeka kasnije. Tako da pripremite svoje plesne cipelice i vidimo se na vašu ranci. Evo, uvjerena sam da će ove dvije lokacije, sigurna sam, a pogotovo ova zadnja, bar za mene, ostati jedna lijepa tradicija u Zagrebu u sljedećim godinama. Nastavljamo sa lokacijama koje turistička zajednica sa partnerima dekorativno uređuje. To je da dakle, mjeseče vrt, kao što sam rekla, se spušta u ribnjak i gleda na bajka, već objašnjeni parkić za klince koji će biti pravo čarobno ledeno kraljevstvo sa dobrom ledenom kraljicom, a ne zločistom. Selimo se dalje u tunel koji je postao jedan od najznačajnijih turističkih atrakcija u Zagrebu, tunel ispod Gornjeg grada, gdje ćemo ove godine imati polarni san, ali duži, veći, sa puno jačih boja i naravno se, kao što se uvijek kaže, svjetla na kraju tunela, a tako će biti i u našemu. Da, naravno će biti posao za prometne regulacije i znate kako ona funkcionira, uglavnom da se negdje anticipiraju gužve u ovim večernjim satima, posebice petkom, subotom i nedjeljom. Međutim, sve oko toga, budući da ipak evo, početak studenog, na vrijeme ćemo komunicirati javnosti i građanima već sve vezano za prijevremenu prometnu regulaciju koja će biti za vrijeme adventa, posebice na dane vikenda, gdje se ove godine, kao što je Martina rekla, nadamo da neće imati baš svaki kišni vikend. Mislim, gotovo je nemoguće statistički da se to ponovi i ove godine, tako da vjerujem da će to, da će biti još veći interes nego što je bio prošlo. Evo, kratko, Gorko Brunović, RTL. Prošle godine ste obično komunicirali naprijed ukupni broj kućica u ugostiteljski, pa kakva je situacija ove godine? Pa evo, mislim, dio kućica je na ovim direktnim lokacijama koje su vezane za vidanje, dio je na samim, u sklopu samih 6 manifestacija gdje imamo natječaj za organizatore, tako da evo, detaljno ćemo u priopćenju možemo ili kasnije odgovoriti vezano za broj kućica, međutim ono što treba znati, jest da broj kućica se više ne održava nužno, kako bi nije usporedio sa prošlom godinom, jer ove godine smo radi estetike se odlučili da neke kućice zapravo imamo veće, a da se ljepše uklopi nego da nužno imamo više kućica. Znači, u tom smislu po kvadraturi je to tu negdje, ali iako možda broj je nešto manje. Zato što se vidi iz natječaja koje smo imali kućice na određenim lokacijama veće. Hvala.
Hvala lijepo kolegama na pitanju, hvala svima vama na odgovoru, doista vjerujemo da ovo bilo iscrpno izlaganje, no ukoliko netko od vas ima još pokoje pitanje, kao što je gradonačelnik bio rekao, možete to u bilaterali, odnosno ispred fotozida. Vezano uz Kišu, također se slažemo, statistički je gotovo nemoguće, nadamo se da će Zagreb biti bijeli grad, ne samo u pjesmi, već ni po meteorološkim uvjetima, ne smijemo zaboraviti ni zelenu boju, jer grad Zagreb i turistička zajednica grada Zagreba doista velike napore ulažu i u ekološku održivost. Hvala vam na dolasku, nakon zajedničkog slikanja svih govornika tamo ispred, kao što sam bila rekla, foto zida, bit će spremni za odgovore na vaše pitanja. S obzirom da je vrijeme ručka, vrijeme i za neformalno druženje nakon naše službene preskonferencije. Hvala vam najljepše na dolasku, hvala što ćete to prenijeti svojim gledateljima, slušateljima i čitateljima i vidimo se, ako ne prije, 2. prosinca na otvaranju Zagrebačkog adventa 2023. Lijepi pozdrav!